Treća njemačka liga, stadion Brita Arena, gdje domaći VN Wiesbaden dočekuje goste iz Kaiserslauterna. Legendarni njemački klub koji već godinama preživljava u niželigaškim rangovima. Ništa tu ne bi bilo pretjerano čudno da gostujućih navijača iz Kaiserslauterna nije stiglo više od 7000. U borbi za promociju, cvajtu, stabilizaciji i pronalasku puta za povratak na stare dane slave nakon ukidanja korona mjera za kapacitet stadiona, prvo su u duelu sa Saarbrückenom imali podršku od 47000 gledatelja. Otprilike, polovica grada je bila na stadionu. Kaiserslautern je grad od 100.000 stanovnika, a ima stadion kapaciteta 50.000. I klub koji je 4 puta bio prvak Njemačke, 2 puta Bundeslige kakvu danas poznajemo i koja je osnovana početkom 60-ih. Crveni đavoli su poznati i po šokantnom uspjehu koji je uzdrmao cijelu Njemačku, ali i svijet. 1997. su osvojili drugu njemačku ligu i naredne godine odmah i Bundesligu na čelu sa velikim Ottom Rehagelom. Nevjerojatno. Klub je to i koji je osvajao njemački kup 2 puta i toliko puta su igrali i polufinale kupa UEFA 1982. i 2001. Četvrtfinale Lige prvaka igrali su 1999. godine. Na koncu to je klub koji je nekada torpedirao veliki Real Madrid rezultatom 5-0 u kupu UEFA. Nanijeli su i Bayernu nekoliko teških poraza u povijesti od kojih se izdvaja onaj od 7:4. A 1991. su u Ligi prvaka pobijedili i drugog španskog giganta Barcelonu sa 3:1. No kako to uvijek biva, vrlo malo je potrebno da se skrene s puta ako se predugo živi opijeno i samo od stare slave. Nekoliko loših poteza i klub se našao gotovo pred gašenjem posljednjih godina. Financijska kriza strovalila ih je gotovo do regionalnih liga, ali nekako su se uspjeli konsolidirati. Nakon 4 godine igranja u 3. ligi planskog rada, ovaj njemački velikan iz malenog gradića je na putu povratka. Daleko miljama, ali je pronašao kurs. Nedavno su dobili novog velikog investitora iz Amerike koji će znatno podebljati budžet i pružiti sigurnost za planiranje svjetlije budućnosti. Sa tim resursima ponovno su spremni za više rangove njemačkog nogometa. Za početak bilo bi odlično uhvatiti promociju već sada, no borba u 3. ligi je neizvjesna. Imaju još nekoliko kola do kraja i nakon poraza u Wiesbadenu, odakle ove prelijepe kadrove gledate, crveni đavoli više ne drže sve u svojim rukama. No kako god bilo, svi istinski ljubitelji nogometa poželjeti će im sreću da se ponovno vrate u sami vrh njemačkog nogometa. Ove sezone su ostvarili već nekoliko pobjeda, financijska konsolidacija i povratak navijača koji obaraju rekorde na gostovanjima gdje ih putuje po najmanje nekoliko tisuća. Pitao sam jednog gospodina od preko 50 godina koji je potegnuo 100.000 km na gostovanje petkom popodne, šta ćemo nakon ovoga poraza, 3. liga i sljedeće godine. Srdačno se nasmijao, namignuo mi i kazao: onda se vidimo opet ovdje i dogodine.